Dobar večer, gledate Kult kulture. U HKD-u na Sušaku traje 22. Međunarodni festival malih scena. Na programu su još tri predstave. Večeras slovenska predstava Heda Gabler, sutra rumunjska instrukcija, a festival završava u subotu kratkom pričom o Antikristu. U Hrvatskom kulturnom domu na Sušaku predstavom Buržoazija Praško kazališta na Balustradi otvoren je 22. Riječki Međunarodni festival malih scena. Ove godine riječka publika će imati prilike vidjeti 8 sjajnih predstava. Broj je nešto smanjen, naravno, zbog situacije kako je sa novcem, ali mislim da su predstave sve vrlo, vrlo, vrlo kvalitetne i ima nekoliko sjajnih glumačkih kreacija u predstavama. Moto ovogodišnjeg festivala je od sjaja do očaja i sve što je ušlo u tu kompoziciju vidjet će riječka publika do 6. svibnja. Predstavit će se kazališne kuće iz Beograda, Zagreba, Maribora, Bukurešta i Rijeke. To su vrlo različiti rukopisi. Jedan veći dio režisera je vrlo mlad, negdje oko 30 godina. Dakle, imamo ili te vrlo mlade ili režisere, što bi se rekao, u najboljim godinama negdje oko 45. Tako da su ti rukopisi vrlo različiti, ali ipak imaju jednu zajedničku nit što će publika vidjeti. Ovo je prozor u svijet. Na kraju mi smo za vrijeme ovih 22 godine Rijeka je vidjela oko 270 predstava od Amerike, gotovo cijele Europe. Dakle, otvorili smo jedan prozor da ljudi mogu vidjeti što se događa u svijetu u kazalištu, jer Rijeka ima samo jedno kazalište, dakle tu je problem. To nije veliki grad i tu se mogu vidjeti, osobito danas kad se igra mnogo manje, mali broj premijera i onda je sigurno festival dođe, evo ljudi razgrabe ulaznice u roku od jednog dana, sve je bilo prodano. Prilika je dakle da se i nakon predstave održi okrugli stol, kao što je to bilo i prošle godine. Okrugli stolovi, to je tradicija naša, dakle to su jedini okrugli stolovi koliko ja pratim kazališta, pratim puno, na koje ne dolaze samo stručnjaci, nego publika koja gleda predstavu, dolazi poslije da čuje, da se upozna sa glumcima, sa režiserima, da porazgovaraju. Čak i oni koji ne dobiju ulaznice za predstavu dođu da čuju i da razgovaraju sa glumcima. Gledalište s publikom nalazi se na samoj pozornici gdje igraju glumci, a za lakše praćenje predstava s drugih govornih područja osiguran je prijevod. Ovaj festival pokušava biti vitalan, pokušava uhvatiti nekakav kontekst vremena, pokušava uhvatiti nešto što najšire zovemo suvremenost. Dakle, suvremene probleme, pitanja, ono što nas na neki način egzistencijalno ili možda filozofski muči. Drugo, s obzirom da se ovaj festival zove festival malih scena, onda njegov kriterij je glumstvenost. To moraju biti na neki način glumačke predstave. Dakle, moraju biti predstave gdje glumci pokazuju svoju ekspresiju na 2 metra od publike i to se pokušava nekako poštivati sve ove godine. I treće, naravno, je kvaliteta. Dakle, mi tražimo ipak predstave koje odskaču na stanoviti način svojom kvalitetom i mislim da uspijevamo u tome i zato je nekako ovaj festival uvijek pun neke energije, publika ga voli, uvijek su sve predstave pune i ovo što govorim, ne govorim neku specijalnu reklamu, to je naprosto tradicija, da tako kažem, ovog festivala. Predstava Buržoazija nastala je prema filmu Diskretni šarm Buržoazije. Grupa prijatelja iz francuskog visokog društva odlučuje se za zajednički ručak, ali svaki pokušaj ostvarivanja te ideje propada. U početku se vjeruje da su to mali lapsusi s vremenom i datumom, ali zapreke postaju sve bizarnije. Ogoljuje njihovo licemjerje i potkupljivost. Predstavu je režirao Jan Mikulašek, koji vidno slijedi filmski pristup i koristi elemente filmskog jezika. Oduševljeni smo što smo u Rijeci i voljeli bismo bolje upoznati vaš grad. U predstavi smo vrlo slobodno interpretirali film i izazvali kontroverze u Češkoj, ali oni su vrlo brzo nestale i sada je Buržoazija jedna od najgledanijih predstava našeg kazališta na Balustradi. Bez problema razumljiva je svima bez obzira na govorno područje. Veći dio je bez teksta, te su pokreti i mimika njezina osnova. Uoči otvaranja festivala u galeriji Kortil otvorena je izložba pod nazivom Od Dostojevskog do Mrozeka, kojim se obilježava 50 godina poljskog kazališnog plakata i zbirke muzeja plakata. Izuzetno je značajna za Rijeku i za festival malih scena i za generacije koje su sada na Akademiji primijenjenih umjetnosti u Rijeci na studiju i sve ostale i visokoobrazovne ustanove i srednje škole koje tangiraju ovu temu, zato što je
poljski plakat nešto što je svjetski brend, to je nešto što je ono zaštićeni znak u svijetu u posljednjih 50 godina, a na ovoj izložbi i jesu predstavljeni radovi poljskih autora upravo iz tog perioda od početka 60-ih do početka 2010. godine. Izložba je bitna zato što daje jedan vrlo reprezentativan presjek tih 50 godina poljskog plakata i objašnjava zbog čega je on u biti brend i zbog čega je tako poznat. Činjenica je da je 1952. godine na Akademiji likovnih umjetnosti u Varšavi osnovana katedra za dizajn plakata. Isto tako je činjenica da su to godine u kojima još uvijek vlada ono estetika socijalizma, estetika tog jednog konformizma na koji su umjetnici morali pristajati u ozračju tog politiziranog vremena i doba. A na Akademiji se stvorila jedna enklava, jedan slobodan prostor ono disanja, kreativnosti i rada gdje su pod zaštitom te sveučilišne zajednice u biti osjetili tu slobodu i ovi su profesori bili Tomaševski i Moražek vrlo važni zato što su očito i stvorili to ozračje u kojem je ta slobodna kreativnost mogla procvjetati. Oni su vrlo brzo svjedočili triumfu i uspjehu tih svojih kreativnosti i jezika koje su tada na Akademiji razvijali i kojima su napravili jedan vrlo veliki iskorak u odnosu na prostor i vrijeme koje ih je okruživalo. Izložba se može pogledati do 12. svibnja. U nastavku donosimo razgovor sa dramaturginjom Riječkog HNK te autoricom i redateljicom predstave ŠŠ, Natašom Antulov. Pa evo, možemo krenuti od toga kako je nastala uopće predstava, odnosno kako je nastao tekst, s obzirom da je nastao i prije 5 godina, tad ste bili jako mladi, kako to da vas je takva tematika zanimala? Da, uvijek kad dođe to pitanje, onda stanem. Pa dobro, mene dugo, mislim još od srednje škole zapravo te tematike zanimaju, zato što jesu na neki način, pogotovo kad si mlad, suočavaš s njima vrlo šokantne. A živimo u regiji koja konstantno iznova vrti te teme, tako da sam se onda uhvatila u koštac s time na fakultetu zapravo, kada i nekako preispitujemo što je to političko kazalište, zašto se baviš kazalištem, koje teme želiš otvarati u društvu i koje neuralgične točke. Tako da nekako je ovo došlo kao, mislim, i kao žena i sad ću i majka. Imala sam neku potrebu se baviti upravo tom temom i solidarnost iz neke vjerojatno nevjerice da je uopće moguće takav tip nasilja, ne samo, mislim, naravno u našoj regiji, nego sad Nigerija. Mislim, to je jednostavno žensko tijelo je na taj način izloženo očito kroz povijest. I meni je to teško prihvatiti, još uvijek. Kako došlo do toga da je tekst završio, evo, u kazalištu? Pa Andreja Blagojević je pročitala taj tekst, dakle, negdje kad sam ga ja napisala i njoj je bila ta ženski lik je bio izrazito zanimljiv i važan i ona je imala vrlo jasnu viziju kako bi ga igrala zapravo. Tako da ona je sve pokrenula, ona je razgovarala sa prijašnjom upravom, to je onda malo teže išlo i kad su došli Oliver i Marin je vrlo glatko ipak prošla. Sad ne, mislim, nije bitno da li je teška ili, mislim, ne znam iz kojih razloga, nije ni bitno. Evo, kako je publika reagirala? Znamo da publika zapravo najviše voli nekakve komedije, kako onda reagira na ovakve teme? Pa teže, zato što je između ostalog i reducirana estetika. Mislim da im je malo nejasno zašto se intenzivnije ne ulazi u dramsko. Možda im struktura isto jako razlomljena u što se tiče neke klasične dramske strukture. Tako da mislim da je u estetici malo teže prihvatila, čak više nego temu. Na temu su ljudi, nažalost, navikli. Mislim, baš se meni čini, mada kad pričam s ljudima i kažem im, ne znam, da je 25.000 žena u Bosni silovano tokom rata, to je potpuno
informacija koje nisu svjesni. Tako da zapravo ne znam, nisam još dovoljno pričala s ljudima, moram vidjeti. Ne znam. I ovaj prostor, ove tonske probe, jeste to vi otkrili taj prostor ili kako to da je tamo odigrano? Pa nama je bio cilj otvoriti novi prostor, tako da nije, mislim, kazalište je ogromna zgrada, a koristi se velika scena najčešće, tako da je tonska rijetko korištena, može biti igrajući prostor. Mislim, nije to, i je ona klaustrofobična i sve to igra neku ulogu u predstavi, ali prvenstveno nam je bio cilj otvoriti nove prostore u kazalištu i koristiti što više prostora i što više paralelnih izvedbi u principu u kazalištu. Evo, dakle, premijera je bila, još i nekoliko repriza ovaj mjesec, pa teško je sa osmijehom pozvati, ali da, pozivam ljude da dođu, mislim da je izuzetno važna tema, pogotovo zato što ide iz vrlo neke intimne pozicije. Politična je upravo u tome što nam daje uvid u psihičke i psihološke procese likova i mislim da je to vrijedno. I između ostalog, glumci su zaista dali iznimno si dali truda i nevjerojatnu koncentraciju su uložili u to i Andreja i Frano, tako da ako ni zbog čega, onda zbog njih. Evo, vama sad slijedi odmor, da, evo kad vas ponovo onda možemo očekivati. Pa ja se nadam što prije, vjerujem. Mislim, ovisi o bebi, što se mene tiče, ali nestaje nikada taj proces, tako da već u glavi se vrti projekt koji je tekući, zapravo koji samo čekamo financije, koji nije kazališni, ali vjerojatno će se raditi možda u nekoj koprodukciji, tako da nema stajanja. Nataša, hvala i hvala. Sretno na svim poljima. Hvala. Tradicionalno na 1. maj, praznik rada, u Vrniku na otoku Krku okupljaju se umjetnici i kustosi. Ove godine s njima je bila i naša ekipa. Razgovori o umjetnosti, osmišljavanje novih projekata i izložbi u neobaveznom prijateljskom druženju već niz godina spaja grupu umjetnika i kustosa koji se za praznik rada okupljaju u gradiću Vrbniku na otoku Krku. U Vrbniku se sastajemo već, ovo je 8. godina, uvijek je to neka grupa, ajmo reći, regionalnih umjetnika i međunarodnih umjetnika s kojima mi komuniciramo i inače radimo. A ovdje se sastavimo za vrijeme 1. maja kako bi družili se, razmijenjivali ideje, kovali neke planove za budućnost, razmijenjivali informacije. I nakon tih 7 godina, 8 godinu smo odlučili nešto vratiti gradu i odlučili smo napraviti kao događaj festival. Za prvo izdanje projekta odabran je naziv Vrbnički prvomajski zbor Transakcije, koji proizlazi iz fraze izložba akcija, a koja se odnosi na djelovanje grupe šestorice autora, koja se sredinom 70. godina prošlog stoljeća okupljala u Zagrebu, Beogradu, Veneciji i Mošeničkoj Dragi. Vrbnički prvomajski zbor tako je i svojevrstan omaž umjetničkim praksama postkonceptualnih umjetnika. Pošto grad dobro znamo i koristimo, da kažem tako, odlučili smo da ćemo na neki način praviti neko sinhronu akciju sa gradom. U smislu da se izložbe ili akcije dese u prostorima koje mi inače koristimo. Pa to je sa jedne strane mesnica, bar, info.  restorani i naravno Lučica gdje se svake godine družimo baš za 1. maj i proslavimo taj praznik. Zašto 1. maj? Je to da je to u stvari jedini praznik koji svi u regionu slavimo. Nema veze koja je većinska religija u državi, nema veze koje državi pripadaš, znači sa svim političkim i ostalim problemima. 1. maj je praznik kojeg nekako svi obeležavamo i to nam je isto dosta bilo bitno, ali nismo htjeli da se nam izložba na neki način vrti oko toga, nego baš da svaki rad koji je pokazan, napravljen ili izložen bude u nekako povezan sa prostorom samim, znači sa prostorom u kojem se izlaže. Festival je otvorio bugarski umjetnik Ivan Mudov prigodnom instalacijom u javnom prostoru. Moj rad se zove Vino za otvorenje.
Riječ je o vinu kojeg sam proizvodim. Naime, imam vlastiti mali vinograd. Konzumiramo ga samo povodom otvorenja umjetničkih izložbi i festivala. A kako je to umjetnikovo vino, pomaže da se naša umjetnost bolje shvati. Predstavljaju se umjetnici mlađe generacije, a svi imaju zavidljive karijere, rade izložbe po, mislim, mogu skoro reći čitavom svijetu. Izlagali su i u Europi i preko okeana. Pozvano je bilo 12 umjetnika, odnosno grupa, koji su svi iz regiona, ali kad kažem region, eto, to je od Slovenije, Hrvatske, Kosova, čak Bugarske, a najviše naravno iz Hrvatske. Iako je u osmišljavanju projekta naglasak bio na prazniku rada, polazišnu točku za odabir umjetničkih radova diktirala je specifičnost samoga mjesta. Riječki umjetnički kolektiv Focus Grupa svoju je instalaciju Perfect Lovers tako postavio u mesnici. Pokušali smo staviti ono što je idealno radno vrijeme u 19. stoljeću bilo, odnosno ono za šta su se radnici i radnice borili, dakle 8 sati rada, 8 sati odmora i 8 sati za šta god žele, pokušavajući to provući na satove koji realno imaju 12 sati svaki, u biti nije bilo moguće da se na jednom satu prikaže. I u osnovi uzeli smo format rada Felixa Gonzalesa Torresa, koji je nazvao svoj rad također Perfect Lovers, u kojem njegovi satovi, znači, izlaze iz sinka kroz vrijeme, a naši u osnovi su odma već van sinka, time što u trenutku kad jedna osoba radi, druga osoba spava i tako dalje. Nacionalnom klasifikacijom zanimanja, što je ujedno i naziv rada, kao i pozicijom žene u društvu, bavila se Milijana Babić. Sa ovim radom zapravo želimo na neki način naglasiti kako zapravo u praksi je naš jezik i dalje patrijarhalan i mislim da u tom smislu šaljemo jednu vrlo bitnu poruku iz Vrbnika, mjesta koji sam ima nekakvu tradiciju ravnopravnosti u nekoj našoj sredini. Položajem žena u društvu bavila se i sarajevska umjetnica Lana Čmajčanin, koja je kroz svoju intervenciju The Nature of Statistic iznijela šokantne podatke. Polazna tačka za rad su upravo bili sumorni statistički podaci koji se odnose na ugrožene kategorije žena u našem društvu. Kroz 6 različitih, u ovom slučaju prezentirani kao stonjaci, 6 različitih kategorija sam obradila. Konkretno ovaj stonjak se bavi podacima koji se odnose na status silovanja žena u toku rata u Bosni i Hercegovini. Moja intencija je bila da zapravo te sumorne statističke podatke koje najčešće čitamo samo kao brojke s kojima nemamo najčešće nikakav osjećaj, na određen način personalizirati i ilustrirati i pokazati zapravo kao pojedinke. To sam uradila upravo na ovaj način što sam izabrala 6 različitih biljki, odnosno cvjetova i voćki, i koji zapravo korespondiraju sa imenima sa naših podnevlja. Na Vrbničkom prvomajskom zboru sudjelovali su i umjetnici Alban Muja, Mina Henriksson, Ibro Hasanović, Nemanja Cvijanović, Mark Požlep, grupa ABS te Tomislav Brajnović, koji je svojim performansom Pokrivanje zaključio prvo izdanje festivala. Postavljam te povijesne slojeve, konkretno ovog područja, počevši od jugoslavenske zastave, koji je pokriven sa hrvatskom, koji je pokriven sa europskom i na kraju pokriven zapravo sa tim jednim bijelim platnom koji to se skupa na neki način izjednačava, pokriva i postavljenu čistu platformu koja je onda zapravo osnova za jedno čisto druženje među ljudima na temelju tih vrlo vrijednih i poznatih simbola vina i kruha, koji je zapravo nada i vjera u bolju budućnost. A boljoj budućnosti, pa tako i onoj Vrbničkog prvomajskog zbora, nadaju se i svi njegovi sudionici. Za sljedeću godinu razmišljamo da bi stvarno onda išli dalje, jer nekako smo vidjeli, razumjeli da je dobro prošlo, da su ljudi koji tu žive to i dobro primili.
Pa razmišljamo da bi onda stvarno iz toga napravili malo više koncipiran projekat, ali o tom potom, kad to završi, ima još par stvari, onda ćemo dalje. Na Građevinskom fakultetu postavljena je izložba naziva Znanost je ženskog roda. Znanost i tehnologija često se doživljavaju muškim područjem, te Građevinski fakultet nije slučajno odabran za postavljanje ove izložbe. Mi smo prvenstveno htjeli da izložba bude postavljena na nekom takozvanom muškom fakultetu i nekako je pala ideja na Građevinski, pogotovo jer je ovako novi, lijepi, na kampusu je i recimo dostupan je i ostalim studentima, jer namjera je bila da obuhvatimo sve veći broj studenata. Riječ je o izložbi portreta 20 žena koje su odigrale važnu ulogu u znanosti. Portreti su nastali baš za tu izložbu, znači mi smo izdali poziv autorima i autoricama portreta, tako da na kraju se nam je javilo 11 autorica i jedan autor koji su u biti napravili portrete isključivo za tu izložbu, neki od njih po dva ili čak tri portreta, ostali po jednog, uglavnom sve su odradili volonterski, bez ikakve naknade. Na portretima su znanstvenice iz područja fizike, kemije, botanike, genetike, astronomije, raketne znanosti, komunikacijske tehnologije. Ja volim spomenut Zlatu Bartel, zato jer Zlata Bartel kao prvo je jako poseban portret. Druga, ona je bila kemičarka koja je napravila Vegetu. Za svoj posao je dobila više nagrada, tako da nije jedna od onih tipičnih znanstvenica koji recimo su zasluge za svoje otkriće im pripisali tek nakon njihove smrti. Hedy Lamarr, ona je napravila preduvjet za današnji Wi-Fi, znači ona je bila istovremena i glumica i manekenka, ali i fizičarka. Osim toga imamo još brdo genetičarke, imamo i matematičarke, astrofizičarke i tako dalje. Htjeli smo stvarno zauzeti čitavu neku sferu znanosti i tehnologije, ali više ta prirodoslovna znanost. Ova izložba dio je šireg programa kojim udruga Pariter kroz različite aktivnosti želi upoznati javnost sa iznimnim ženskim ličnostima i njihovim postignućima koja su u javnosti često zanemarena ili nedovoljno prepoznata. Udruga Pariter je dosta nova udruga, postoji godinu dana. U biti ta izložba sama je dio neke, je nastavak neke akcije koja se zvala Ulica ženama. Tu akciju smo predvodili sa udrugom Druga Rijeka i udrugom SOS Telefon Grad Rijeka. Cilj je bio pokazati na to da žene nose samo 25 ulica u gradu Rijeci i htjeli smo pokazati da postoji mnoštvo žena koje si zasluže svoju ulicu i da bi trebalo već više obratiti pažnju na to. I nekako recimo to je drugi dio te izložbe, drugi dio te akcije, znači predstavili smo 20 žena koje su krasile tu jednu noć, to jest bile tu jednu noć na riječkim ulicama, sada smo ih predstavili detaljnije kroz portrete i opise. Izložba je na Građevinskom fakultetu otvorena do 15. svibnja, a potom će gostovati na ostalim riječkim fakultetima i srednjim školama. Rijeka obilježava 70 godina od oslobođenja grada u Drugom svjetskom ratu. Tim je povodom grad građanima ponudio izložbu na Korzu Rijeka sjećamo se. A u suradnji s Art Kinom, Muzejom moderne i suvremene umjetnosti, pridružio se proslavi izložbom i programom Signali nad gradom. Izložba Rijeka sjećamo se postavljena je na Korzu i prikazuje dramatične trenutke zadnjih dana Drugog svjetskog rata te događaje neposredno nakon oslobođenja Rijeke 3. svibnja 1945. Izložbu čine fotografije iz fundusa Muzeja grada Rijeke, uglavnom amaterske, nastale pred 70 godina. Stoga je postava ove izložbe bila tehnički vrlo zahtjevna kako bi se dobila dobra kvaliteta fotografija, no najvažnija je ipak poruka izložbe. Mi danas pokazujemo
pokazujemo da je fašizam, odnosno njegov oblik nacizam, jedna od najpogubnijih ideologija uopće svjetonazorskih, zato što ona za sobom povlači agresiju u bilo kom obliku, u onom najekstremnijem i genocidnu. Tako da u kontekstu današnjeg vremena zapravo osvještavamo taj pogubni svjetonazor i naravno želimo da se to ne ponovi i ne događa. Korzo je odabrano kao pozornica izložbe upravo s ciljem da što više građana vidi fotografije koje prikazuju svu silu rušilačke mržnje, ali i entuzijazam s kojim su građani pristupili obnovi svoga grada. Specifičnost je sigurno i možemo ga nazvati riječki zid. Dakle, često govorimo o granici na Riječini, međutim nije to bila samo imaginarna granica, to je bila granica sa vrlo čvrstim zidom, ogradom, tako da osim puno poznatijeg berlinskog zida možemo govoriti i o riječkom zidu. Prvi čovjek županijskih antifašista Dinko Tamarut sjeća se Rijeke iz 1952. godine, kada je kao dječak s obitelji doselio s Paga. Luka i gat Karoline Riječke bili su u potpunosti porušeni. Naglašavamo, ponavljamo, ponovno ćemo ponavljati, ovo treba obilježavati, a sve za ciljem da se to više, da se to ne zaboravi, da se to više nikad ne bi ponovilo. Izložba Rijeka sjećamo se postavljena je na Korzu do 10. svibnja. Naziv izložbe priziva i stoimeni partizanski klasik Žike Mitrovića, snimljen prema scenariju Slavka Goldsteina. U simboličnom značenju signali nad gradom upućuju na otkrivanje netrpeljivosti u suvremenom društvu i postavljanje antifašizma u današnji društveni kontekst. Teme su to o kojima je trebalo govoriti i 40. i 90. godina 20. stoljeća, kao i danas, smatra ravnatelj muzeja. To je izložba koja propituje što je fašizam danas. To je izložba koja govori o tome kako prepoznati to zlo u sebi i kako se boriti protiv njega. Na izložbi su prezentirani materijali iz naše zbirke. No, osim tih materijala iz fundusa muzeja, pojedini su suvremeni umjetnici posudili i svoje radove. Tako su predstavljeni radovi širokog spektra, od Nemanje Cvijanovića, Damira Čargonje ili Zorana Štajdohara-Zofa, do Dušana Đamonje, Krste Hegedušića ili Ivana Gorana Kovačića, kao i radovi brojnih drugih priznatih umjetnika. Odnos povijesti naspram jednog vremena u kojem je antifašizam pobjedio zlo prikazao je i Damir Čargonja kroz priču o nestanku biste Rikarda Benčića. Sasvim slučajno potragom ja sam bistu našao u malom izercetu koji je u Benčiću, izvukao je van i odnio sam je u Palak, s obzirom da sam tad vodio Palak. I tamo sam napravio seriju fotografija, to je neko vrsti identifikacije sebe sa Benčićem. Nakon toga, normalno, prijavio sam da je Benčić u Palaku. Benčić je vraćen, nažalost, ubrzo nakon toga Benčić je ponovo nestao. Toni Šajina bavi se restauracijom antifašističkih grafita. Natpisa ima jako puno, pogotovo u Rijeci, u Istri. Mislim, ti natpisi svakim danom nestaju, s obzirom da na fasade propadaju, da, ne znam, sada dobivamo nove ove, kako se zove, fondove za obnovu fasada, tako da vjerujem da u dogledno vrijeme će velik dio fasada, velik dio grafita i fasada kao takvih nestati. Zub vremena će zasigurno izbrisati natpise s fasada, no kako se čulo na otvaranju izložbe u muzeju, univerzalna poruka borbe protiv svakog oblika zla će ostati. Izložba u Muzeju moderne i suvremene umjetnosti otvorena je do 14. svibnja. Gledali ste Kult kulture. Ponovno smo zajedno za 2 tjedna. Doviđenja.